osobno ime, sve vas srdačno pozdravljam i zahvaljujem se što ste se u ovim uvjetima odazvali na našu 23. znanstvenu stručnu konferenciju. Hvala lijepo. Sve vas pozdravljam u ovim neobičnim uvjetima. Nadam se, to je prvi i zadnji put da ovako održavamo konferenciju, ali evo, takvi su uvjeti. Uvođenje eura, ja mislim da je sad pravo vrijeme, budući da smo ušli u tečajni mehanizam u 7. mjesecu, da vidimo što smo napravili i što je još pred nama.